Naručila sam Hydro Face zato što se nisam osjećala lijepo s borama na licu i tamnim krugovima ispod očiju. Pomislila sam, zašto ne, što mogu izgubiti? Naručila sam ga i sada se ne mogu dovoljno načuditi promjeni na svojoj koži. Bore su nestale, podočnjaci su nestali i prijateljice me stalno pitaju koja je tajna mog mlađeg izgleda. Nekima kažem, a nekima ne. Nakon korištenja Hydro Face-a, ne samo da izgledam mlađe, već sam počela privlačiti i mlađe muškarce, a to mi je zbilja podiglo samopouzdanje. Odlučite se još danas, količine su ograničene. Naručite Hydro Face na www.hydroface.com.